Dražen Đurović, replika. Izvolite. Hvala. Vi ste kolegice Dalić govorili o sanaciji zdravstva i o dubiozama i na načinu na koji ova Vlada rješava taj problem. Rješava ga vrlo dvojbeno. Ta takozvana sanacija zdravstva otprilike se da iščitati da bi se svodila prema njihovom planu na ukidanje pripravnosti, na otpuštanje spremačica, na ponovnom prebrajanju plahti i šprica i na kraju na otpuštanju vrhunskih medicinskih stručnjaka u Republici Hrvatskoj zbog toga što ne prebrajaju koliko tko sati je u štrajku proveo ili nije proveo u štrajku. Dakle, malo ironiziram, ali na to se svodi ta sanacija. Zašto? Zato što je vodi ministar financija u ovom trenutku. A vodi je ministar financija zato što imamo potpuno nesposobnog ministra zdravstva. I umjesto da se detektira problem, a problem je vrlo detektibilan, a svodi se na potpuno nesposobnog ministra zdravstva ili kako oni vole reći zdravlja, problem se prebacuje na nešto sasvim 55. i umjesto da se tražiš problem tamo gdje ga zaista imaš, tražiš ga tamo gdje ga zapravo nema. I to se zove projekcija u psihologiji, a ona je dosta prisutna i u radu, nekad je bilo u radu nekih drugih vlada, ali prisutna je u radu ove Vlade. I naravno da onda nastaje problem. Ne može ministar financija provoditi reformu zdravstva, on može davati financijski okvir, ali ne može riješiti problem. Zato imamo resornog ministra koji je potpuno nesposoban rješavati taj problem. I čak i u sve ove društvene konfrontacije koje imamo, taj ministar danas uspijeva konfrontirati i pacijente i liječnike međusobno. Jednu struku koja je do sada čak bila dosta homogena i gdje su ljudi i odnosi među njima funkcionirali, taj čovjek i te ljude međusobno uspijeva zavaditi praktički na stranačkoj razini. Prema tome, ključ sanacije zdravstva je smjena ministra zdravlja. Hvala.